Dakle, zadovoljstvo mi je predstaviti gospodina Roberta Krpesa kao prvog člana ovdje u Kutini i predsjednika gradskog vijeća koji će uskoro biti razriješen. Gospodin Krpes se odmah po osnutku stranke javio i rekao nam je ono što, ja bih rekla, velika većina hrvatskih građana misli. A to je, nešto moramo učiniti u Hrvatskoj. Jer nered i bezakonje će ovu državu dovesti doslovno do prosjačkog štapa. Jer što sam neki dan rekla, svesti ovu državu na kolektivni socijalni slučaj. A Hrvatska je prelijepa i prebogata zemlja. Imamo 1200 km otoka, kilometara obale, imamo 1400 otoka, imamo dvije klimatske zone, imamo prekrasne ljude. Sve predispozicije da bi ova država bila prosperitetna i država blagostanja. Međutim, zbilja danas u Hrvatskoj je takova da nama liječnik zarađuje 50% plaće koju zarađuje čistačica u Njemačkoj koja ima šestosatno radno vrijeme. I to ima svoje razloge. Zašto je to tako? Jedan od tih razloga je i Petrokemija. Tu smo u gradu Petrokemije. Ne znam ko će se od vas sjetiti izvjesnog Josipa Jagušta, primjerice, koji je bio, jel tako, jedan od niže rangiranih čelnika u INI, bio jedno vrijeme direktor Petrokemije i onda se razotkrilo da čovjek ima vilu u Londonu vrijednu 6 milijuna funti. I on je, eto, to zaboravio prijaviti u imovinskoj kartici. To je stvarna slika današnje Hrvatske. Dakle, desetljećima moćnici i te strukture mogu raditi što hoće, a običnog čovjeka se crpi i zlostavlja i zbog jedne najobičnije parkirne karte koju ne platite na vrijeme ćete biti ovršeni. To je danas istina u Hrvatskoj u kojoj živimo. Nižu se afere. Imamo aferu SMS koja danas drma Hrvatskom, ali su blokirane institucije i ne reagiraju. Imamo aferu INA. Dame i gospodo, milijarda kuna kad nestane. Na takvoj aferi bi pala vlada u bilo kojoj državi svijeta. Odmah bi bili izvanredni izbori i procesuiran bi bio vrh koji je odgovoran za to. U Hrvatskoj se to nije dogodilo. Zato što vladajuće strukture su blokirale sve vitalne i ključne institucije. Imamo slučaj PPD-a. Tu smo u Kutini, blizu vas, već je prošlo jako puno vremena od te nesreće u Novskoj, željeznička nesreća, troje naših sugrađana je izgubilo život. Mi dan danas ne znamo ni što se dogodilo, ni uzroke nesreće, ali ono što znamo, vlak koji je bio involviran u tu nesreću je bio PPD-ov. Što znači, Plenkovićev tajkun Vujnovac je vlasnik te tvrtke. I to se zataškava, mi nemamo odgovore. Vratimo se opet na Petrokemiju. Kad sam već kod PPD-a, vrlo sumnjiva i mutna je privatizacija Petrokemije. Država je dala INI i PPD-u Petrokemiju doslovno za jednu kunu, platila sve dugove i sad se događa što? Petrokemija se proda Turcima, pa da su je prodali za 5 kuna, zaradili su. Mi tražimo transparentnost. Ako je država podmirila troškove, mi smo to platili. Želimo znati što je napravio taj partner ako je to javno-privatno partnerstvo. Te odgovore nemamo.